Hvala lijepo, dobar dan još jednom svima. U povodu dolaska na ovu tiskovnu konferenciju, koja je zapravo tema jučerašnja sjednica predsjedništva Domovinskog pokreta, koja je održana i na kojoj smo već otvorili zapravo postojanje i kreiranje programa Domovinskog pokreta za predstojeće parlamentarne, ali i EU izbore, gdje sam dobio na neki način i zadatak vas upoznat, za razliku od ove kakofonije koja je prisutna u medijskom prostoru, gdje se priča o mnogobrojnim temama, samo ne o onim ključnim stvarima. Odlučili smo, evo jučer na predsjedništvu, početi upravo sa onim fokusom kojim sam nekoliko puta naglašavao, a to su bitne stvari, bitne probleme. I na kraju krajeva ono što Domovinski pokret nosi, a to je promjenu u Republici Hrvatskoj. Tako da za sada ćemo izaći sa dvije točke pred hrvatsku javnost, koje su za Domovinski pokret jako bitne, koje u budućoj vladi, u kojoj ćemo sudjelovati, naravno, kako sam rekao, sa svjetonazorski sličnim strankama, pojedincima, sa ideološki sličnim grupacijama, ali ono što je posebno vas uvijek zanimalo, sa dijelovima HDZ-a, a po ove dvije točke će se odmah ti dijelovi prepoznati. Jedna od tih točaka je svakako ilegalna migracija koju je Domovinski pokret u sklopu buduće vlade kani stat na kraj, dakle uvesti nultu stopu tolerancije za bilo kakav ilegalan prelazak migranata preko hrvatske granice i nipošto im ne dozvoliti, a kamoli legalizirati boravak na tlu Republike Hrvatske, zato što je to netko u Briselu tako sebi zamislio. Točka broj 2, zadnji put smo ovdje pomalo i debatirali o tome, je definitivna jasna poruka da Domovinski pokret u sastavu iduće vlade inzistira i sigurno će dovesti do deratifikacije Istanbulske konvencije. Dakle, ne u onom dijelu kojem se priča o ženama i njihovim pravima. Mišljenja smo da silovatelji, ubojice trebaju biti spriječeni i ograničeni u svom kretanju i nakon izlaska iz zatvora, jer recidivisti su vrlo česta pojava u smislu ovih najtežih kaznenih djela, ali u dijelu koji se tiče rodne ideologije definitivno jedino prepoznamo muško i žensko. Sve ovo između je jasno da je izmišljotina, da je više predmet za posjet barem psihologu, ako ne i nekim drugim specijalistima u sferi medicine, i jednostavno nećemo pristati na obmanu i prevaru koju je nažalost isproveo Andrej Plenković kada je uvodio Istanbulsku konvenciju i potpisivao ju je, a ujedno za hrvatsku javnost i pred hrvatsku javnost bacio interpretativnu izjavu kako bi nam zamazao oči i zapravo nastavio provoditi briselsku agendu, o kojoj najbolje govori slučaj Grevija, dakle nadzornog tijela za provođenje upravo te Istanbulske konvencije, gdje govorimo zapravo o Soroševim plaćenicima kakav je i on sam, gdje je zapravo primio vrlo dobre prijateljice od gospođe i kolegice Rade Borić ili Uše Raukar, i gdje je u listopadu 2022. dobio jasan naputak da mora financirati udruge povezane s Možemo. Apsolutno, dakle, nulta stopa prema tim politikama, i to je ono što mi u sklopu najavljenih parlamentarnih izbora kao Domovinski pokret, s čime izlazimo pred javnost i jasno stavljamo do znanja da ćemo te stvari promijeniti.